Pozdrav svima. U četvrtom smo tjednu nastave i danas nastavljamo s temom modeliranje elemenata sustava automatskog upravljanja. Prošli put smo općenito objasnili zašto nam je potrebno modeliranje i obradili smo jedan primjer modeliranja električnog sustava, točnije serijski RLC krug. Danas ćemo nastaviti sa novim primjerima modeliranja. Dakle, orijentirat ćemo se na mehaničke sustave i to s linearnim, odnosno translacijskim, te rotacijskim gibanjem, te na kraju modeliranje elektromehaničkih sustava, odnosno kombinaciju električnih i mehaničkih sustava, što imamo primjerice u istosmjernom motoru. Započet ćemo najprije s modeliranjem mehaničkih sustava s linearnim ili translacijskim gibanjem. Oni se zasnivaju na drugom Newtonovom zakonu, čija je opća formulacija zadana na ovaj način. Dakle, imamo u vektorskom obliku silu koja je ovdje iskazana kao vremenska promjena količine gibanja. Dakle, d po dt od m puta v. mv je količina gibanja i ako iskažemo vremensku promjenu količine gibanja, dobijemo silu koja djeluje na kruto tijelo mase m. Ako malo pojednostavimo ovaj vektorski zapis i kažemo da je masa konstantna, što je najčešće slučaj, ali i ne mora biti, primjerice ako imamo raketu koju smo već spominjali, ona nakon lansiranja tokom leta gubi gorivo pa joj se mijenja i masa, primjerice. U tom slučaju ne možemo napraviti ovaj korak, međutim u velikoj većini slučajeva možemo i onda masu možemo izvući ispred derivacije kao konstantu, pa imamo da je sila koja djeluje na kruto tijelo mase m jednaka m puta dv po dt, odnosno m puta akceleracija, gdje su sila, brzina i akceleracija ovdje prikazani kao vektori. Ako to dalje pojednostavimo i gledamo samo jednu dimenziju, primjerice u smjeru osi x, onda je sila jednaka jednostavno mase puta akceleracija ili masa puta derivacija brzine, ili masa puta druga derivacija pozicije. Dakle, ovo sve je drugi Newtonov zakon, iskazan ovdje u zadnjem slučaju na najjednostavniji mogući način u jednoj dimenziji. Osim drugog Newtonovog zakona, imamo i još neke potrebne zakonitosti koje ćemo sada definirati, ali prije toga ćemo uspostaviti ekvivalenciju s električnim sustavima koje smo obradili prošli put. Dakle, drugi Newtonov zakon, sila je jednaka masa puta akceleracija, ekvivalentan je u električnim sustavima takozvanom Ohmovom zakonu za zavojnicu, koja kaže da je U jednako L di po dt. Zašto je to dvoje ekvivalentno? Kad se gleda jedna posebna tehnika modeliranja sustava koja je zasnovana na veznim dijagramima, to je nešto što mi ovdje nećemo raditi, ali to je jedna tehnika koja se recimo primjenjuje u NASA. Ona zapravo općenito modelira bilo koje sustave sa takozvanim naporima i tokovima. I ovdje u ovom primjeru napor bi bio recimo sila, odnosno napon, a tok bi bio znači struja, odnosno brzina. Dakle, u tom smislu toka jasno da je ovo brzina krutog tijela, a ovo je brzina gibanja elektrona, struja, pa na taj način vidimo zašto bi V i I bili ekvivalentni. A isto tako, znači sila i napon su nekakvi pokretači, najčešće sila u slučaju krutog tijela, a napon u slučaju dakle gibanja elektrona. To je znači vezano za zavojnicu, odnosno masu. Ove tu elemente mase i zavojnice nazivamo inače inercijskim elementima i imamo ovu vezu, znači F je M dv po dt, odnosno u je l di po dt. Dalje imamo znači dodatne elemente u mehaničkim sustavima koji su prigušivači ili amortizeri. Tu je ideja znači dati odnos između sile i opet brzine krutog tijela. Ako imamo recimo konstantu prigušenja koja je označena sa d, onda će sila prigušenja biti jednaka d puta v, odnosno d puta x točka. Zašto je to tako? Zašto će se javljati sila? Pa logički gledano sila otporu gibanja, odnosno otporu
krutog tijela pri gibanju javit će se samo ukoliko postoji gibanje. Dakle, ako je brzina gibanja nula, nema što pružiti otpor tom gibanju. Pa onda na taj način pamtite da vam uz D kao konstantu prigušenja mora biti brzina. Ili x točka, dakle, poslije kad pišete jednadžbe, vrlo često pišemo ih u odnosu na x-eve, odnosno poziciju krutog tijela, tako da je korisno pamtiti jedno i drugo. Što se tiče ekvivalencije s električnim sustavima, znači, tu imamo čisti otporni element koji zapravo pruža otpor protjecanju struje u strujnom krugu i zapravo ono što je karakteristično za oba ta prigušna elementa je da se na njima energija pretvara iz jednog u drugi oblik. Znači, i na otporniku i ovdje na amortizeru imamo pretvaranje energije u toplinu. Znači, ovdje ako imate amortizer, znači sa nekakvim, ajmo uzmite za primjer cilindar koji se nalazi unutar kojeg je nekakva tekućina, viskozno ulje ili plin, i unutra nekakav klip koji se giba, jasno je da će se što bržim gibanjem unutar tog cilindra ulje brže zagrijavati, odnosno više će se energije zapravo pretvoriti iz kinetičke u toplinsku, a ista vam je priča i sa otpornikom, dakle što veću struju pustite kroz otpornik, to će se on više zagrijavati, odnosno veći dio će energije prijeći u toplinu. Dakle, kod prigušnih elemenata nema spremanja energije, dakle energija se samo troši, odnosno pretvara se u drugi oblik. Ovdje recimo kod inercijskih elemenata zapravo imamo spremnike energije, znači ako imamo kruto tijelo mase m koje se giba brzinom v, ono ima zapravo u sebi pospremljenu određenu kinetičku energiju zbog tog gibanja i ako na to tijelo ne djeluje nikakva sila, ono će se nastaviti gibati po prvom Newtonovom zakonu u prostoru tom istom brzinom. Zamjenica smo rekli prošli put da je spremnik magnetske energije. Imamo onda treću vrstu elemenata, to bi bili kapacitivni elementi. Znači, za početak u mehaničkim sustavima možemo imati opruge koje je onda poznata formula iz fizike. Dakle, sila opruge je k puta njena elongacija ili produljenje x, pa imamo f je k puta x, gdje je ta x iskazan preko brzine integral brzine. S tim da je ta brzina opet vezana na brzinu produljenja te opruge ili brzinu elongacije. Ekvivalentno tome je kondenzator u električnim sustavima, gdje je napon jednak 1 kroz C puta integral i dt. Dakle, cijelo vrijeme vidimo da su ekvivalentne veličine F i U, odnosno struja I i brzina krutog tijela V. Dakle, to je zato uspostavljena ta ekvivalencija. I ako nekog bude interesiralo, recimo, malo više detalja o tim veznim ili bond dijagramima koji se koriste općenito za modeliranje i koji su jedan puno konkretniji alat za modeliranje svih vrsta sustava, slobodno to potražite, malo ima dosta informacija na Wikipediji, recimo za početak, pa onda dalje imate još linkove ako želite malo više o tome pročitati ili mi se javite pa ću vas uputiti u dodatne materijale. Ovdje je drugi samo zapis u kapacitivnim elementima, znači obrnuti put, V je 1 kroz K puta F derivirano i I je C du po dt u slučaju kondenzatora. Što se tiče onih drugih jednadžbi, koje su jednadžbe ravnoteže, nastavno na ove takozvane Ohmove zakone ili drugi Newtonov zakon za mehaničke sustave, imamo zapravo još i zakon o očuvanju količine gibanja u mehaničkim sustavima. To je jedan od temeljnih zakona mehanike i on je iskazan na ovaj način. Dakle, promjena količine gibanja krutog tijela i te mase jednak je sumi svih sila koje djeluju na tu i tu masu. I to je ova formulacija matematički iskazana. Što se tiče
nekakvih konkretnih primjera. Sad ćemo obraditi primjer modeliranja jednog jednostavnog mehaničkog sustava i pokazat ćemo kako se ova jednadžba ravnoteže može primijeniti da ne izgleda ovako matematički zahtjevno. Dakle, primijenit ćemo ista pravila ako je masa konstantna i ovu derivaciju ćemo primijeniti na brzinu, a sile ćemo posumirati, vidjet ćemo koje to sve sile djeluju na neko kruto tijelo mase m. Pa onda idemo na ovaj primjer koji ćemo odraditi na ploči, odnosno na mome whiteboardu. Za primjer mehaničkog sustava uzet ćemo jedan jednostavni sustav koji se sastoji od nekoliko komponenti. Ja ću ovdje skicirati najprije podlogu, dakle to će biti jedan ovako zid i podloga, čvrsta podloga, evo, na koju ćemo staviti recimo kruto tijelo mase m koje se može gibati. I recimo da na to tijelo u smjeru desno djeluje sila F. I ovdje još imamo recimo mogućnost da prema ovom zidu imamo jednu oprugu koju ćemo ovako označiti. Ta opruga ima konstantu K. I dole ćemo još staviti jedan amortizer koji ćemo na ovaj način označiti. I taj amortizer neka ima konstantu amortizacije D. Dodatno, recimo, mogli bi imati i konstantu trenja između ove krute mase i podloge, dakle ovdje na ovom tu mjestu, pa bi onda tu mogli upisati recimo novu konstantu D2, ovaj tu dio konstante amortizacije bi mogao biti D1. I za ovako jednostavan sustav naš zadatak bi bio sad izmodelirati mehanički sustav s translacijskim gibanjem. Dakle, gibanje imamo u smjeru jedne osi, dakle možemo ovdje naznačiti da je smjer u desno pozitivan i to je smjer x. I jednadžba ravnoteže, odnosno znači jednadžba očuvanje količine gibanja, ako imamo masa puta brzina m puta v, jel, i promjena toga, to bi bila derivacija d po dt, kaže da je promjena količine gibanja jednaka sumi svih sila koje djeluju na to tijelo. Ovako nekako. Međutim, to ćemo pojednostaviti. Znamo da je naša masa konstantna, ovi ostali parametri su konstantni, pa ćemo masu izbaciti van, a promjena derivacija brzine je, znamo da je to druga derivacija položaja, pa imamo mx dvotočka je jednako. I sad gledamo koje su to sile koje djeluju na ovo tijelo. Znači, masu imamo tu u desno, odnosno silu koja djeluje u desno, pa onda imamo, znači, s pozitivnim predznakom ćemo uzeti tu silu. I imamo još dvije sile koje su, dakle, sila opruge i sila prigušivača, koje samo moramo iskazati. Dakle, ova sila F je aktivna sila, znači ona se uzima s pozitivnim predznakom ukoliko djeluje u smjeru osi x. Referentni smjer smo označili u desno i sila F je u desno, zato je tu plus. A znači ove komponente koje su opruga, prigušivač, to su takozvane pasivne komponente u sustavu, one zapravo samo mogu usporavati ovu našu krutu masu. Dakle, ne mogu joj dati dodatno ubrzanje, pa vam se onda oni pišu sa negativnim predznakom. Dakle, sila recimo opruge bi bila k puta x, to smo naučili sa ovih slajdova, a sila prigušivača bi bila, znači, d1 u ovom tu dijelu, jel, puta njegova brzina, a to je x točka. Zašto x? Uvijek gledamo zato što nas zanima i elongacija opruge, ona odgovara upravo promjeni položaja ove mase. Tu je nekakva osnovna pretpostavka da su i amortizer D1 i opruga K da se nalaze prilikom početka u nekom ravnotežnom položaju, tako da sila jednog i drugog djeluje linearno u odnosu na promjenu pozicije krute mase X.
I ovdje nam još nedostaje ova sila trenja koja na isti način zapravo ovisi o pomaku x, pa će vam tu onda biti još minus, dakle, d2 opet puta x derivirano, tako da u konačnici imate da i d1 i d2 na isti način djeluju, odnosno opiru se gibanju ovog tu krutog tijela mase m. I sad se dodatni korak napravi, znači ove tu stvari koje su vezane uz x se prebaci na lijevu stranu, desno vam ostane samo ova sila i onda se dobije diferencijalna jednadžba, dakle mx dvotočka, pa imate plus, znači ovi minusi kad se prebace lijevo postanu plus, imamo d1 i imamo d2 puta x točka i plus k puta x je jednako f. Sve su ove veličine, dakle x i f, ovisne o vremenu, pa to se podrazumijeva ako se ne piše i kad se ispisuje diferencijalna jednadžba. Tako da ja kad pišem recimo na ploči ili na ovom whiteboardu, ispuštam dakle vrlo često upravo tu oznaku od t da uštedimo malo na prostoru i vremenu. Ovo je dakle diferencijalna jednadžba koja bi se mogla ubaciti u Simulink i na taj način onda odsimulirati i može se dobiti i rješenje ove diferencijalne jednadžbe. A ono što ćemo mi raditi dalje još dodatno da bi eventualno kasnije mogli projektirati regulacijski sustav je primijeniti Laplaceovu transformaciju i izračunati prijenosnu funkciju ovog našeg sustava. Dakle, ako primijenimo Laplaceovu transformaciju, dobijemo znači m puta druga derivacija x je množenje sa s kvadrat u Laplaceovom području, pa onda imamo plus d1 plus d2 s x od s, to je prva derivacija, i plus k puta x od s je jednako f od s. Ako sad s ove lijeve strane izlučimo x od s, ostaće nam ms na kvadrat plus d1 plus d2 s i plus k, s druge strane f od s, i prijenosna funkcija je omjer izlazne veličine i ulazne veličine, dakle ulaz je naša sila f, a izlaz je recimo, možete se odlučiti da bude ovaj čisti x, to ćemo uzeti, dakle položaj krutog tijela, ili možete uzeti da je i brzina izlaz. Mi ćemo se za sad zbog jednostavnosti zadržati na tome da je dakle izlaz naš x od s, ulaz je f od s i to je znači, možemo s ove lijeve strane staviti oznaku prijenosne funkcije tipično g od s i ako stavimo to dvoje u odnos, dakle ovo što je bilo uz x ide dakle dolje u nazivnik, to je ms kvadrat plus d1 plus d2 s i plus k. Dok u brojniku ostane ovo što je bilo u zefa, to je dakle u ovom slučaju čista jedinica. I time imamo znači prijenosnu funkciju koja nam kasnije omogućava dodatnu analizu. Ono što ćemo raditi od idućeg tjedna je da ćemo još dodatno ovu prijenosnu funkciju svesti na takozvani standardni oblik u kojem će tipično ovaj slobodni član biti jednak jedinici. Pa bi onda taj k se mogao još eventualno izlučiti kao zadnji korak. U ovoj fazi to možda nije nužno, ali evo pokazat ću vam i taj dio. Piše se onda od te, kad izlučite k van, piše se na, obrnu se redoslijed, jel? Pa se prvo piše 1, jel? Kad smo izlučili taj k vani, pa onda uz s se pišu koeficijenti, pa će tu biti d1 plus d2 kroz k puta s i plus ovdje imate m kroz k s na kvadrat. Dakle, kad se izluči k van, onda ovdje mora doći u nazivnik ovih preostalih članova koji ne sadrže k, a taj će se k pojaviti gore u brojniku. K
kao 1 kroz k. Znači, to je ovako, vam možda djeluje čudno, ljepše izgleda ovaj prvi format zapisa, međutim, vidjet ćete, ovo će nam kasnije omogućiti da kažemo, sad ću uzeti drugu boju pa ću vam to odmah naznačiti, recimo plavu, ovaj tu dio 1 kroz k će se zvati nekim novim koeficijentom pojačanja, označit ću ga sad sa recimo k1, ovaj tu dio u sustavu drugog reda, to ćemo poslije izjednačiti sa takozvanim faktorom 2 zeta t, a ovo tu će nam biti t kvadrat, i to će biti nekakvi parametri uz koeficijent pojačanja k1, zeta će se zvati relativni koeficijent prigušenja, a ovaj t će biti povezan sa oscilacijama sustava, odnosno periodom oscilacija našeg sustava, i kad ovo naučimo, moći ćemo zapravo iz poznate prijenosne funkcije, odnosno konkretnih koeficijenata u prijenosnoj funkciji, moći ćemo predvidjeti u nekoliko kratkih proračuna kako će taj odziv izgledati. Dakle, da li će imati neko nadvišenje ili će dolaziti do ovog stacionarnog stanja određenog s K1 bez oscilacija, dakle aperiodski, i točno ćemo moći odrediti nekakve karakteristične točke na tom odzivu. Za sad ćemo se ovdje zaustaviti, dakle reći ćemo da je ovo kraj ovog zadatka, uspješno smo izmodelirali sustav na način da smo mu odredili diferencijalnu jednadžbu, odnosno prijenosnu funkciju. Kod rotacijskih sustava vrijede vrlo slična pravila kao i kod translacijskih sustava. Primjenjuje se zapravo drugi Newtonov zakon, ali u obliku koji je prilagođen. Dakle, umjesto translacijskih masa sad zapravo imamo rotacijske mase, i umjesto, dakle, mase u kilogramima ćemo sad imati momente inercije J u kilogram metrima kvadratnim. I ovaj tu M koji je u trećem izrazu dan, sad više nema veze s ovom tu masom. Ja sam u prethodnom primjeru ovu masu pisao velikim slovom, što bi bilo zapravo ispravnije pisati kao konstantni parametar, a ovaj M znači zakretni moment. Pa je zakretni moment u rotacijskim sustavima neke rotacijske mase jednak J puta derivacija brzine ili J puta kut druga derivacija, J fi dvotočka. Dakle, omega je kutna brzina rotacijske mase, fi je kut zakreta te rotacijske mase, i drugi Newtonov zakon je tu ekvivalentan ovom za translacijske sustave koje smo spominjali. Znači, m je j puta fi točka. Dalje, znači, vrlo slično kao što smo imali opružni element u translacijskom i električnom sustavu, opruga u rotacijskom sustavu najčešće je samo vratilo nekog, dakle, dijela radnog mehanizma, i to je vratilo zapravo zbog svojih elastičnih svojstava, ponaša se kao opruga. I koeficijent elastičnosti te opruge je tipično označavan sa CF u nekakvim priručnicima, i moment tog elastičnog vratila je onda jednak CF puta kut torzije fi. Torzije se ovdje zapravo posebno naglašava jer se radi o torziji vratila. Znači, ako pogledamo ovaj drugi izraz, to je CF puta integral od razlike kutnih brzina na krajevima tog vratila. Dakle, integral od omega 1 minus omega 2. Znači, uzmite vratilo, zamislite da mu ruke stavite, svoje dvije ruke, jel, na krajeve tog vratila, i počnite to vratilo sami izvrtati, jel, dakle raditi mu torziju, i to vam je zapravo elastičnost. Naravno da na nekakvom realnom vratilu vi sami nećete moći najvjerojatnije nikakvu torziju postići, međutim kad je vratilo implementirano u nekakvim sustavima s elektromotornim pogonima i kad se radi o relativno dugačkom vratilu i momentima koji su zapravo u tim sustavima značajni, onda se ne može zapravo zanemariti ta elastičnost vratila, i najčešće ona uzrokuje probleme sa oscilacijama u takvim sustavima, i mi onda te probleme moramo uzeti u obzir prilikom automatizacije sustava.
Dalje, uz tu torziju vratila imamo i prigušenje, i prigušenje u ovim rotacijskim sustavima imamo zapravo dvije varijante. Znači, prva bi bila samo prigušenje u materijalu vratila prilikom njegove torzije, a drugi je ako imamo ležajeve, a tipično ih imamo u rotacijskim sustavima. Dakle, DV bi bilo prigušenje u materijalu vratila zbog njegove torzije, a DL bi bilo prigušenje u ležajevima koji su postavljeni na mjesta tako da mogu nositi vratilo. Znači, ista vam je priča kao i kod translacijskih sustava. Sila, odnosno moment sile prigušenja je jednak konstanti D, neovisno sad da li je V ili L u pitanju, i derivacija kuta zakreta, dakle dV puta fi točka ili dL puta fi točka. Pri tome, znači, kad imate torziju, onda je ovaj fi točka jednak razlici brzina na krajevima vratila, dok će ovdje kod ležaja biti samo jedna brzina. Znači, na tom mjestu gdje je postavljen ležaj se gleda brzina vratila ili se gleda brzina rotacijske mase. Evo, to su vam, znači, Ohmovi zakoni za rotacijske sustave i usput ekvivalencija sa električnim i translacijskim mehaničkim sustavima. Ostaje još jednadžba ravnoteže, odnosno ovdje će to biti zakon o očuvanju kutne količine gibanja. Ovaj prikazan je zakon o očuvanju količine gibanja u translacijskim sustavima i njegov ekvivalent. Znači, samo se masa zamijeni sa momentom inercije J, a sile se mijenjaju sa zakretnim momentima. Dakle, promjena kutne količine gibanja bit će jednaka sumi svih momenata koji djeluju na to tijelo. I kad ovaj tu J, koji je tipično isto konstantan, izbacimo naprijed, onda se dobije da je to J puta fi dvotočka za itu rotacijsku masu i to je jednako sumi svih momenata koji djeluju na tu itu rotacijsku masu. Opet ćemo sad na jednom primjeru modeliranja jednostavnog mehaničkog sustava s rotacijskim gibanjem objasniti postupak modeliranja, odnosno dolaska do diferencijalne jednadžbe ili prijenosne funkcije. Kao primjer modeliranja mehaničkog sustava s rotacijskim gibanjem uzmimo jedan ovakav sustav. Stavit ćemo najprije podlogu pa ćemo tu ubaciti ovako jedno elastično vratilo i jednu rotacijsku masu i nakon toga još jedan još jedno elastično vratilo tu i drugu rotacijsku masu. Znači, recimo da ovdje imamo moment inercije rotacijske mase J1, ovdje J2. Tu ćemo imati koeficijent elastičnosti CF1, ovdje CF2, te recimo da imamo i prigušenje u materijalima ovih vratila, dakle recimo D1, ovdje D2. A ove tu rotacijske mase naravno bi trebale biti učvršćene, ali trebali bi biti prisutni nekakvi ležajevi koji omogućavaju nesmetanu vrtnju. Ovdje sam ih simbolički ovako naznačio, pa će se tu također, dakle, pojaviti i nekakvo trenje u ležajevima, pa ćemo na ovom prvom disku imati, recimo, trenje DL1, a ovdje neka bude DL2. Dakle, ovo je nekakav, ajmo reći, ovako prikaz koji vizualno dočarava kako bi taj sustav izgledao. Znači, obje ove rotacijske mase se mogu vrtiti brzinama omega 1, omega 2, dakle kutnim brzinama. I ovaj tu sustav se
inače može još prikazati na simbolički način malo drugačije. Pa ću ja sad pokušati taj simbolički prikaz ovdje nacrtati, koji zapravo je malo pregledniji i omogućava lakše pisanje jednadžbi. Pa ako opet krenemo od ovog tu dijela podloge, odnosno zida, znači tu ćemo onda imati učvršćenje, jel? I tu ćemo sad imati oprugu koja ima CF1, ona predstavlja elastičnost ovog prvog vratila, pa imat ćemo nakon toga, ovako ću sad naznačiti malo manju ovu rotacijsku masu, recimo da ovako nekako izgleda i ona ima oznaku J1. Imamo još prigušenje u materijalu ovog vratila, znači to bi se moglo prikazati na ovaj način. Dakle, kao nekakav amortizacijski element i on bi se ovdje također mogao pridružiti. S obzirom da je ovo simbolički prikaz, vidite da ovdje vežem, na ove linije su, ajmo reći, krute, nemaju nekakve, na njima se nikakve promjene ne događaju. Tu se ova rotacijska masa, dakle, može naznačiti na liniji kao φ1, dakle, tu se odvija kut zakreta φ1 ili brzina vrtnje ω1. I još dodatno, znači, uz taj φ1, prebacit ću ga zapravo ovdje dolje, možda ću ovo izbrisat, dakle, neki tu φ1, to je ista stvar i sa ove strane, jel? Znači, svejedno je gdje to označimo. Dakle, u tom slučaju ovdje još bi mogli ovaj ležaj prikazati, a on se prikazuje isto tako kao ovaj element kojeg ćemo samo pridružiti. Sad mi je ostalo malo mjesta, pa ćemo ponoviti, malo moram spustiti da uključim podlogu. Dakle, ovako. Evo, to je znači dio koji mi je nedostajao i tu imamo da je to DL1. Znači, na ovaj način vidimo sve te elemente prikazane simbolički i lakše će nam biti temeljem ovakvog simboličkog prikaza ispisati jednadžbu. I dalje imamo poveznicu s ovim drugim dijelom, drugo vratilo ima također svoju elastičnost, pa ćemo tu staviti CF2 i isto tako paralelno imamo i prigušenje D2 u materijalu vratila i imamo drugu rotacijsku masu. Znači, može se ovako simbolički naznačiti, moment inercije J2 i drugi ležaj, jel, koji ćemo ovdje moći na izlazu prikazati, i DL2. Ovdje imamo φ2, ili ovdje, sasvim svejedno. I ova tu strana, znači, nema nikakvog uklještenja, jel? I nemamo, dakle, tu se slobodno može vrtiti ova rotacijska masa, jel, J2. Pitanje je sad dokud, jel, s obzirom da uklještenje imamo s ove lijeve strane i koji tu momenti uopće djeluju u ovom sustavu. Znači, to je ono što nisam još naznačio, pa ćemo recimo reći da imamo djelovanje momenta ulaznog MU ovako, na ovom tu mjestu, odnosno na rotacijskoj masi J2, M ulazno. I to se ovako isto simbolički naznačava, izravno nad rotacijskom masom. Druga mogućnost koju možete imati je da recimo u nastavku ove druge rotacijske mase ubacite kao ulaznu veličinu nekakav kut zakreta, odnosno kako uopće se može primijeniti ovdje bilo kakav moment ili neka druga veličina, pa možete zamisliti da je ova druga rotacijska masa recimo dio nekog elektromotornog pogona, odnosno da je to rotor elektromotora nekog, jel? Pa onda tom elektromotoru možete regulirati ili moment, ili brzinu vrtnje, ili poziciju. Pa onda u tom slučaju ulazna veličina ovog našeg rotacijskog sustava može biti
neka od te tri. U ovom primjeru smo rekli da tom elektromotoru reguliramo moment i ulazna veličina ovog našeg sustava je moment MU. I sad, znači, kad smo ovo raspisali iz ovog simboličkog prikaza, idemo pisati jednadžbe ravnoteže, dakle, jednadžbe očuvanja kutne količine gibanja, dakle, prvo za rotacijsku masu J1, J1 phi 1 dvotočka, dakle, ubrzanje prve rotacijske mase. Pogledamo imamo li nekakvih aktivnih momenata, na prvoj rotacijskoj masi nemamo, imat ćemo to na drugoj. I ovo drugo sve su pasivni elementi koji usporavaju tu masu. I onda se piše recimo minus CF1 ako krenemo s lijeve strane puta phi 1. Znači CF puta phi je ekvivalent u translacijskom dijelu K puta X. Pa imamo minus, ovdje nisam stavio oznaku, to je D1. No? Dakle minus D1 puta phi 1 točka. Znači kad i pišete jednadžbu za recimo ovu rotacijsku masu, onda na prvo mjesto uvijek piše se veličina koja je uz tu rotacijsku masu, to je phi 1 u ovom slučaju. I imamo još s desne strane ovaj ležaj koji se tu vrti sa brzinom isto tako phi 1. Pa imate minus dl1 puta phi 1 točka. Međutim, imamo i dalje, imamo ovaj CF2 i D2, tako, znači to je s ove desne strane također izravno vezano za ovu rotacijsku masu J1. I tu imamo nešto sad malo složeniji slučaj, jer ova druga strana preko CF2 i D2 je, nije fiksna, nego također imamo tu nekakvu vrtnju. Pa onda je pitanje što je torzija CF2. Ako kažemo da dalje sada je to minus CF2 puta neki fi, pitanje je koji fi se uzima. I u tom slučaju, znači na prvo mjesto u zagradi se piše fi 1 i oduzmete od toga ovo što je na drugoj strani. Dakle, kut torzije ovog vratila 2 je zapravo razlika fi 1 i fi 2. Ako posebno mjerimo te kute. Evo. I isto tako imate minus, dakle, d2 puta fi 1 točka minus phi 2 točka. Tu se radi o brzinama. Znači, to je relativno brz način ispisa ovakvih jednadžbi. Za drugu rotacijsku masu, znači tu dalje nemamo ništa, pokrili smo nekakvih pet elemenata, CF1, D1, DL1, CF2 i D2. Sve pasivni elementi pišu se kao momenti s minus preznakom i na prvo mjesto, ako imate složeniji dio, pišemo o, u zagradi, ja, vezano uz tu rotacijsku masu sa pozitivnim preznakom. Phi 1 je pozitivan, ovaj phi 2 preko je negativan. Sad ćemo vidjeti kako će to izgledati za J2. Dakle, imate J2 phi 2 dvotočka. Imamo jedan aktivni moment, dakle to je ulazni moment MU. Što se tiče nekih referentnih preznaka, dakle ovdje sam naznačio ovako prema dolje MU. Ali, ako niste naznačili recimo i ove phi 1, phi 2, pretpostavlja se da gledate isti referentni smjer. Znači, za kuteve nam to nije toliko važno. Znači, ovisi s koje strane gledate, naznačit ćete bilo koji referentni smjer. Tako da se neću puno tu zadržavati. Znači, pretpostavljam da imaju svi isti referentni smjer. I dalje, znači, uz jedan aktivni moment imamo i ove pasivne. Dakle, s lijeve strane J2 imamo minus CF2. I sad u zagradi ću na prvo mjesto napisati ovaj dio, ovaj phi koji je uz tu rotacijsku masu, to je phi 2, a s druge strane je phi 1. Dakle, to je kut torzije ovog drugog vratila. I imamo minus D2 na isti način, phi 2 točka minus phi 1 točka. To je ono što je izravno vezano na lijevu stranu ovog tu prikaza i desno imamo još minus, dakle, dl2 puta
Fi2 točka. Dakle, tu imam samo Fi2, nema ništa preko, jel? Dakle, preko je uklještenje, tako da ovo bi bile gotove diferencijalne jednadžbe. U ovom primjeru je to dvije diferencijalne jednadžbe drugog reda, što znači da ukupno kada ovo tu spojimo bi sustav bio četvrtog reda. Pitanje što bi ovdje mogli proglasiti izlaznom veličinom, ulaz je očito ovaj zakretni moment MU kojeg imamo, ili ovdje, a za izlaznu veličinu vrlo vjerojatno bi to bio ili ovaj kut Fi2, kut zakreta Fi2 ili Fi1. Pa bi onda sad iz ovih tu dviju diferencijalnih jednadžbi išli u Laplaceovo područje, primijenili bi Laplaceovu transformaciju i cilj bi bio dobiti recimo prijenosnu funkciju Fi1 od S, primjerice, kroz ulazni moment MU od S. I tu ima sad malo više posla, nije jednostavno kao što je bilo u onom zadatku sa translacijskim sustavom, ali nije nam to ni važno. Dakle, možete mi vjerovati na riječ da će se dobiti prijenosna funkcija četvrtog reda i ko hoće neka to za vježbu izvede, znači nek se malo poigra s ove dvije jednadžbe, to je sustav dvije jednadžbe i recimo dvije nepoznanice ukoliko za nepoznanice uzmete Fi1 i Fi2. Dakle, po njima se to rješava, eliminirate iz jednadžbi Fi2 i ostane samo Fi1 i iskažete tu prijenosnu funkciju. Isto tako ove diferencijalne jednadžbe pojedinačno možete izravno implementirati u Simulink i na taj način dobiti simulacijom sustava rješenja tog sustava diferencijalnih jednadžbi. Za sad ćemo se tu zaustaviti, samo još evo, jedna napomena za kraj ovog primjera. Sustav je četvrtog reda, znači da bi trebali imati 4 spremnika energije. Samo ću podsjetiti na prošli tjedan kad smo rekli da je jedno od osnovnih pravila modeliranja da imate u vašem matematičkom modelu, odnosno u simulaciji, onoliko integratora koliki je zapravo broj spremnika energije u tom sustavu. A mi ovdje imamo 4 spremnika energije. To bi bili, zaokružit ću ih opet plavom bojom, znači vratilo i njegova elastičnost broj 1, vratilo 2, dakle to je elastična potencijalna energija u samom vratilu, znači kad se pojavi razlika kuteva na krajevima, bit će nekakva elastična potencijalna energija pospremljena u samom vratilu. Deovi smo rekli da tu nema nikakvog spremnika, tu se energija isključivo pretvara u toplinu. I drugi spremnik, imamo kinetičku energiju rotacije u ovim rotacijskim masama J1 i J2. Dakle, to su ta 4 mjesta gdje imamo dakle, pospremljenu energiju i zato vam ukupna diferencijalna jednadžba ili prijenosna funkcija, preciznije kada ovo izračunate, bi bila četvrtog reda. Evo, tu ću se zaustaviti pa ćemo se sad vratiti još na primjere elektromehaničkih sustava. Elektromehanički sustav je, na primjer, istosmjeni stroj. Ovdje ću vam dati samo nekoliko slajdova iz jedne vrlo detaljne prezentacije koja se bavi temom statičke i dinamičke karakteristike istosmjernih strojeva. To je inače tema koja se na studiju mehatronike provlači kroz predmete elementi automatizacije te elektromotorni pogoni također. Vi ćete slušati isto tako elektromotorne pogone u 5. semestru pa ćete onda neke još detalje čuti vezano za istosmjene strojeve. A ja ću vam danas iz ove prezentacije samo predstaviti ukratko princip rada istosmjenih strojeva. Malo ćemo pogledati detalje vezane za modeliranje, ali vrlo kratko, samo da vidite na kraju rezultat. Dakle, koja prijenosna funkcija stroja se dobije, kako bi usporedili s ovim što smo dobili na primjerima električnog mehaničkog sustava s linarnim, odnosno rotacijskim gibanjem. Pa idemo vidjeti, ovo je inače sadržaj kompletne prezentacije, mi ćemo proći ova prva
tri dijela. Statičke karakteristike ću vam samo kratko pokazati, kočenje ćemo i proračun za jedan primjer potpuno preskočiti i pokazat ću vam kod dinamičkih karakteristika rezultat, a to je zapravo prijenosna funkcija istosmjernog stroja. Što se tiče principa rada, imamo zapravo dva principa ili dva zakona, dvije formule na kojima se temelji rad istosmjernog stroja. Najprije moramo se sjetiti Lorentzove sile. Dakle, iz fizike je poznato da je sila F na naboj Q koji se giba jednoliko brzinom V u magnetskom polju indukcije B jednaka QVXB. Ovo je vektorski produkt. Ako ispustimo vektore i gledamo samo iznose sile, onda je to QVB izraz za silu. S obzirom da zbog Lorentzove sile dolazi do bježanja elektrona na jednu stranu vodiča, zamislite dakle, da imate nekakav komad metalnog vodiča koji je fiksan i giba se u magnetskom polju brzinom V, vidjet ćemo na idućem slajdu kako to izgleda. Dakle, onda zbog te Lorentzove sile dogodit će se situacija da elektroni unutar tog vodiča će na jednu stranu pobjeći u ovisnosti o smjerovima ovih tu veličina. S obzirom da elektroni bježe na jednu stranu, javlja se zbog toga i električna sila koja je jednaka Q puta E, gdje je ovo E električno polje. I na kraju se dolazi do ravnoteže te dvije sile i iz toga se dobije zapravo podatak o induciranom naponu, odnosno nečemu što možete izmjeriti na krajevima tog vodiča, duljine L. Dakle, taj inducirani napon, ako spojite voltmetar na krajeve tog našeg vodiča, bit će jednak VXB skalarno sa L, odnosno ako gledate samo skalarni dio, BLV. Znači, B je iznos magnetskog polja, L duljina vodiča i V brzina gibanja tog vodiča u magnetskom polju. Dakle, BLV nam je prvi princip, dakle, dolazi do induciranja napona u vodiču koji se giba u magnetskom polju indukcije B brzinom V. Dakle, ova sila F dole predstavlja da su elektroni pobjegli na jednu stranu, tu su se grupirali, zbog toga je ovaj inducirani napon, ako tu stavite voltmetar, moguće izmjeriti. Dakle, E inducirano je BLV. Kako se to manifestira kod samog stroja? Znači, kod istosmjernog stroja vi možete stvoriti magnetsko polje B ili pomoću permanentnih magneta ili ćete ovaj magnet ostvariti na način da spojite nekakve namotaje na željezo, što ćemo vidjeti na samom presjeku jednog motora nešto kasnije. Uglavnom, tu se uspostavlja, ajmo reći, homogeno magnetsko polje zbog jednostavnosti i unutar njega smjestite vaše vodiče. Tu imamo dva vodiča, plavi i crveni. Ovdje na krajeve, znači s obzirom da je ideja da se taj vodič vrti u magnetskom polju, dakle stavlja se kolektor ili komutator, to se vrti zajedno s ovim vodičem. Jel? Ako imate recimo sinkrone strojeve, onda se tu stavljaju takozvani klizni prstenovi, međutim nećemo sad ulaziti u taj dio, vratimo se na istosmjerni stroj i jednostavno četkice koje se stavljaju, naslanjaju se na ovaj komutator i te četkice onda osiguravaju da možemo spojiti strujni krug sa recimo nekim otporom ili bilo koji vanjski strujni krug, tu možemo spojiti na četkice motora. Znamo da se motor inače uključuje u nekakav izvor napajanja, dakle napona, kako bi mogli pretvoriti električnu energiju iz tog izvora u mehaničku, ali isto tako u ovom primjeru ćemo za sad uzeti samo situaciju da imamo spojen otpornik, jer ako imamo mehaničku vrtnju ovog tu okvira unutar magnetskog polja, onda ćemo proizvoditi zapravo, vidjet ćete, energiju, odnosno pretvarati mehaničku energiju vrtnje u električnu energiju, odnosno u ovom konkretnom slučaju pretvorit ćemo ju u toplinu na ovom otporniku R. Ajmo vidjeti što se događa sada ako gledamo isti ovaj primjer, ali u ovakvom presjeku. Znači, tu imamo ove naše vodiče na komutatoru i četkice i zamislimo da ulažemo energiju za mehaničku vrtnju ovog okvira u ovom smjeru prema gore. Znači, ako imamo
uzmemo u obzir onaj efekt BLV i s obzirom da je kad su okomita ta dva vektora imamo maksimalni inducirani napon i s obzirom da imamo dva vodiča uz ovaj sjeverni i južni pol, u principu u tom trenutku ćemo imati ukupan inducirani napon 2 BLV. 2 još jedan put zato što imamo dva ta vodiča duljine L koju smo smjestili u ovo magnetsko polje. Ako dalje vrtimo taj okvir, on recimo dođe u ovaj položaj, tu je sad kad gledate tangentu ovog vektora brzine V, smanjio se kut pa će biti nešto manji inducirani napon. Ovdje je 45 stupnjeva u pitanju pa je onda to 1,414 BLV ukupno. Dalje ako vrtimo doći ćemo u ovaj položaj gdje su paralelna ta dva vektora i onda tu nemamo induciranog napona. Ovaj tu dio zbog toga se zove neutralna zona jer nema u njemu induciranog napona. Pri tome ovdje možete još vidjeti da su u toj neutralnoj zoni zapravo kratko spojena ova dva sa četkicom, kratko spojena su ova dva vodiča, ali s obzirom da idealno tu nema induciranog napona, nećemo imati zbog toga problem. Međutim, u praksi se zbog ove neutralne zone koja nije idealna, vidjet ćete zašto malo kasnije, u praksi se na istosmjernom motoru onda događaju iskrenja, upravo zbog ovog tu razloga, jer ipak neki mali napon tu inducirani postoji, te kratkim spajanjem ovih dvaju segmenata se onda pojavi kratkotrajna iskra. Ako imate krivo projektiran motor, može se dogoditi da je to iskrenje jako veliko i onda imate čak i mogućnost stvaranja kružne vatre i svakakvih, onda je problem ako je kružna vatra u pitanju da ćete vjerojatno zapaliti vrlo brzo taj rotor i motor će postati neupotrebljiv. Dakle, ne radi se samo o tome da se to može dogoditi kod projektiranja, nego i kad tokom rada motor dođe u nekakve nepovoljne radne uvjete, ta kružna vatra se također može pojaviti, a to vam je dominantno kad preopteretite motor velikom strujom. Uglavnom idemo dalje sa vrtnjom, dolazimo u ovaj tu položaj i sad vidite što se tiče smjera napona da je neovisno o položaju, ako se tu vratimo, s obzirom na to da je magnetsko polje uvijek u istom smjeru, elektroni će uvijek bježati na istu stranu vezano za sjeverni pol i za južni pol. I u principu smjer napona, kad se prebacimo na ovu stranu desno, će ostati isti. Tako da ono što se zapravo postiže ako se mičemo dalje je efekt ispravljanja nekog izmjeničnog napona. Odnosno dobijemo ono što ste učili na elektrotehnici, ispravljeni, dakle izmjenični napon, odnosno jedan ovakav valni oblik. Zato se ovaj istosmjerni stroj, odnosno posebice komutator sa četkicama, naziva mehanički ispravljač. To ćete naći dosta u literaturi. Jer ispravlja izmjenični napon. Kad bi uzeli one klizne prstenove za sinkrone strojeve, onda bi ovaj inducirani napon bio izmjenični. Dakle, mogli bi reći da je to nekakav kosinus ili harmonijski valni oblik napona. Kod istosmjernog stroja, zato se zove istosmjerni stroj, inducirani napon ima ovu istosmjernu komponentu i možete ju izračunati kome se da, koliki je ovo iznos srednje vrijednosti i dalje zbog toga se stroj zove istosmjerni. Stvarne izvedbe strojeva naravno uključuju puno ovih vodiča, ovdje sam vam dao recimo primjer s presjekom za nove utore, dakle puta 2 je sve skupa, pa onda detaljnije se ovo može popratiti i vidjeti točno kako je što spojeno po bojama. Međutim, nije to sad poanta ovog predavanja. Efekt vam je ovdje isti, odnosno u ovakvoj konfiguraciji valni oblik koji ste vidjeli malo prije na ovoj tu slici će postati takav da je ovaj ripple takozvani sve manji i manji, a istosmjerna komponenta postaje sve veća i veća. Međutim, svaki istosmjerni stroj vam ima tu komponentu takozvanog ripla, odnosno valovitosti istosmjerne komponente tog napona. Bez obzira koliko ovih paralelnih grana uvedete i vodiča. Dalje vidjeli smo ovdje da smo spojili otpornik na
takav stroj. Ako smo spojili otpornik i imamo neki inducirani napon, ono što se događa u stroju je da kroz taj otpornik poteče struja, a ujedno ta ista struja onda krene protjecati kroz same vodiče našeg stroja. Ako pak imamo gibanje elektrona u magnetskom polju, onda opet dolazi do pojave Lorentzove sile. Međutim, ta sila s obzirom na gibanje ovih vodiča sada djeluje u smjeru suprotno od gibanja vodiča. Dakle, imate dvije varijante. Vodič se prvo gibao u desno, jel, u onoj prvoj varijanti pa su elektroni odlazili na donju stranu. A sad imamo dodatak, s obzirom da smo spojili strujni krug i vodiči nisu ostali tu, nego se gibaju dalje u nekakvom zatvorenom krugu, onda na njih konstantno djeluje Lorentzova sila, ali u smjeru suprotnom od smjera gibanja vodiča. Šta to znači? Da se našoj mehaničkoj vrtnji rotora sada opire ta Lorentzova sila. I što je veća struja koja teče kroz vodiče našeg rotora, to je i veća ova sila. Sad, koliki je iznos te sile? Pa to se može utvrditi da je jednak ILxB, odnosno onaj poznati bil iz elektrotehnike koji ste učili, znači B puta I puta L, to je iznos sile koji je zapravo onaj koji se opire gibanju. Imamo drugi zapravo slučaj, mi smo za sad na rotor spojili čisti otpornik. Međutim, što ako na rotor ovog našeg motora, odnosno na onu rotacijsku petlju preko četkica, što ako mi pustimo struju iz vanjskog strujnog kruga? Što će se zapravo dogoditi? Pa naravno, poteći će struja kroz te vodiče, ova struja I, i ono što će se zapravo dogoditi ako imamo uspostavljeno magnetsko polje sa statora tog motora, da će zapravo, znači, se pojaviti ova sila na vodiče koja će zapravo osigurati pokretanje motora ukoliko nema djelovanja nekakve vanjske mehaničke sile na rotor. Ako ima, te dvije sile će biti suprotstavljene, ali kad imamo doveden napon, odnosno struju na rotor izvana, imamo motor u takozvanom motorskom režimu, odnosno uzimamo energiju iz vanjskog izvora, električnu energiju uzimamo i pretvaramo ju u gibanje rotora. Dakle, ovo je drugi taj princip. Prvi je BLV, induciranje napona u vodičima rotora kad se on giba u magnetskom polju. I drugi je kad pustite struju kroz rotor, onda imamo djelovanje sile na vodiče rotora, odnosno uspostavlja se zakretni moment u stroju koji osigurava rad u motorskom režimu. Dakle, te dvije sitne formulice, BLV za inducirani napon i BIL za silu, su one koje objašnjavaju kompletan rad ili princip rada istosmjernog stroja. Dalje, tu ćemo prikazati ukratko presjek samog stroja, opet malo jedan jednostavniji presjek, ali opet ima puno detalja, vidjet ćete. Dakle, tipično se kroz stator, to je ovaj vanjski dio, tu se stavlja namot koji osigurava uspostavljanje magnetskog polja kroz cijeli stroj. I to je ovo glavno magnetsko polje B koje smo do sada razmatrali. A ovo tu je rotor unutar, jel, sa ovim utorima u koje se smještaju ti vodiči rotora. I oni se uz ovoj gore sjeverni bi bio pol, jel, imamo X-iće, to znači da struja ide u slajd sa te strane, a izlazi iz slajda s ove strane južnog pola. I tu, znači, kad poteče struja, također ćemo imati uspostavu nekakvog novog magnetskog polja koje će se opirati ovome magnetskom polju statora. Odnosno, dogodit će se kad tu poteče struja jedan efekt, vidite ovu neutralnu zonu, tu su neki još stavljeni pomoćni polovi, PP. Kad teče struja i kad se sve ove silnice pozbrajaju, dobije se zapravo da imate jedan dodatni vektor magnetskog polja ovdje u lijevo, koji s ovim tu koji djeluje prema dolje, zapravo iskrivljava ukupni rezultantni vektor magnetskog polja. On ide ovako koso tu, kad zbrojite te dvije komponente. I ono što se događa, da vam onda ova neutralna zona više nije preko pomoćnih polova ovako, nego je ona isto tako u koso ode,
a četkice su vama fizički smještene tu gdje jesu, jel, ovako kako su prikazane. I onda se događa onaj problem iskrenja koji sam malo prije spominjao. Što god je veća struja, to je veća ova komponenta magnetskog polja u lijevo i više se pomiče ta neutralna zona. Uglavnom, da se to kompenzira, u strojevima se stavljaju ti pomoćni polovi i puštate istu ovu rotorsku struju kroz njih, tako da se barem djelomično kompenzira taj utjecaj takozvane reakcije armature, to se tako zove. I ukupno gledajući, znači još se kroz ove gore takozvane kompenzacijske polove pušta ta ista struja da se smanje ti efekti. Uglavnom, nije sad toliko važno. Znači, ono što je bitno zaključiti, imate uspostavu magnetskog polja u statoru, to se može napraviti preko ove uzbudne struje kroz kao elektromagnet, ili možete postoji izvedbe struja s permanentnim magnetima umjesto ovog, a struju zapravo puštamo kroz rotor, to je ona struja koja nam je ključna za uspostavu zakretnog momenta. I toliko, dalje vas više neću time zamarati. Znači, ono što imamo, to sam ukratko upisao pa ću preskočiti, ovo su vam recimo fotografije kako izgleda ovaj primjer jednog rotora. I tu imate, znači, kako izgleda ovaj komutator. Znači, i kako su spojeni, vidite koliko ima tih vodiča bakrenih koji su međusobno povezani na ovaj komutator koji osigurava onda ispravljanje induciranog napona. Tu imate, znači, malo detaljnije, zapravo ista priča, ali da vidite koliko tih vodiča zna ulaziti od ovog glavnog dijela rotora do komutatora. Pa onda, evo, još se tu na ovoj slici se sad vide četkice koje su vam pritisnute na taj komutator da se uspostavi kontakt i razmak između ovih pojedinih dijelova komutatora. Kad četkica dođe u kontakt ovdje, imate onaj problem kratkog spoja ukoliko je neutralna zona pomaknuta zbog protjecanja struje kroz rotor. Ovo je prikaz samo četkica, kad van izvadite onaj komad, jel, rotora. Tu su, znači, opruge, to onda prijanja, i tu vidite ove žice koje su u ovom primjeru zalemljene na četkice. Što se tiče matematičkog opisa koji nas zanima, dakle, tu ćemo sad vidjeti jednu dosta složenu schemu. Samo ćemo reći da sasvim općenito kod modeliranja treba što potpunije opisati fizikalne pojave, a zanemariti one pojave koje bitno ne utječu na ponašanje stroja u regulacijskom sustavu. Pa onda u ovom razmatranju tu vam je napisano što se zanemaruje. Nećemo opet sad ulaziti u detalje jer nam to nije važno za ovu našu problematiku. A tu imate nadomjesnu schemu istosmjernog stroja koji može uključivati nezavisnu uzbudu. To je ovo što smo vidjeli kad bi zaseban naponski izvor i struju pustili kroz stator. Međutim, u nekim varijantama, ovo gore je rotorska struja ili armaturna struja IA, tu struju možete također ili dio nje pustiti kroz stator također, pa onda imate mogućnost paralelne uzbude. To bi bio ovaj tu namot recimo prikazan, odnosno praktički kad dovedete struju na rotor, istu tu struju, odnosno paralelno ju preusmjerite još i kroz namote statora, dok to isto možete napraviti i na serijski način, da namote statora, istu struju u seriju pustite s namotom statora i rotora. Ovo tu bi bio rotor, a ovaj dio koji je označen sa E predstavlja zapravo induciranu elektromotornu silu ili onaj inducirani napon koji je posljedica vrtnje rotora. Dakle, čim se rotor zavrti, znači imate gibanje vodiča u magnetskom polju i inducirat će se napon koji je jednak onom BLV, gdje je taj L, znači treba sad uzeti u obzir i broj vodiča i sve ostalo. Uglavnom, taj napon je značajan kod istosmjernog stroja. Ovi tu R-ovi i L-ovi predstavljaju otpor, odnosno induktivitet namotaja koji su na rotoru, i ovaj PP je od pomoćnih polova. Dakle, to je sve ovisno o izvedbi samog stroja.
ali nas će zapravo zanimati ona najjednostavnija moguća schema. Mi ćemo reći da imamo tipično nezavisnu uzbudu u našem primjeru, jer se to najčešće zapravo koristi, i ove otpornike ćemo zbrojiti, imat ćemo jednostavan otpor ukupne armature RAU, LAU i induciranu protuelektromotornu silu. Dalje, znači kad krenete raspisivati ove jednadžbe i primjenjivati fizikalne zakonitosti, ovdje imamo jednu od ovih koji smo učili za rotacijske sustave, J d omega po dt, to je J fi dvotočka, to je jednako m minus mt, gdje je m zakretni moment stroja, a mt moment opterećenja. Pa je tu ono jednostavna jednadžba rotacijskog sustava koji smo malo prije radili na primjeru modeliranja mehaničkog sustava s rotacijskim gibanjem. Ta moment opterećenja je općenita nekakva funkcija koja sad ovisi o tome kako je izveden sustav i tipično uključuje nekakvo trenje, odnosno moment praznog hoda, ventilacije i gubitke u željezu. No, opet nećemo ići previše u detalje, samo ću vam pokazati blokovsku schemu koja ovako dočarava kompleksnost samog istosmjernog stroja. Ovaj gornji dio obuhvaća mehanički dio stroja ovdje, dakle tu vam je omega, kutna brzina i derivacija d omega po dt, tu imate razliku zakretnog momenta i momenta opterećenja, i ovdje imate električni dio rotora, dakle imate ukupni induktivitet i otpor armature rotora, ovaj p je oznaka za derivaciju, 1 kroz p bi bilo integriranje, jel? Pa tu imate struju armature, uspostavljeni magnetski tok pomnožen sa strujom, a ovaj dole dio je vezan za uzbudu i tu je generiranje magnetskog toka. Ova schema, ako uzmemo u obzir da je magnetski tok kod nas konstantan, ako je nezavisna uzbuda, se znatno pojednostavljuje i mi ćemo na kraju prikazati pojednostavljenu schemu u dijelu dinamičkih karakteristika ovog stroja. Što se tiče statičkih karakteristika za nezavisnu uzbudu i regulaciju promjenom napona armature, dakle možete inače regulirati brzinu vrtnje stroja promjenom napona armature, dakle to su stezaljke armature rotora, na nju se misli. Druga stvar, možete dodavati neke otpore u krug rotora pa na taj način mijenjati brzinu i možete mijenjati magnetski tok. Nas će samo zanimati u primjeru promjena napona armature i u tom slučaju statičke karakteristike su familije paralelnih pravaca. Dakle, tu imate znači primjer za neki napon armature, recimo za nazivni napon armature, primjerice 220 V ili 400 V, dakle to izgleda ovako, to je pravac koji kad je opterećenje, dakle moment opterećenja nula, onda će se rotor uz primijenjeni napon gibati nekom brzinom, a kako povećate opterećenje, tako linearno opada brzina vrtnje rotora. Ovdje u prvom kvadrantu imate motorski režim, kao i u trećem, a u drugom i četvrtom kvadrantu su generatorski režimi rada. Isto tako, nije nam u ovom trenu to interesantno, ovo ćete detaljnije raditi na predmetu elektromotorni pogoni, odnosno primijenit ćete ove režime rada na bilo koju vrstu motora. Preskočit ću ovaj dio s kočenjem u potpunosti kao i proračun i otići ćemo na dinamičke karakteristike, gdje je odmah rečeno u startu da su najpovoljnije i statičke i dinamičke karakteristike ukoliko se koristi regulacija brzine vrtnje nezavisno uzbuđenog istosmjernog motora pomoću napona armature. I ukoliko taj napon armature mijenjate koristeći upravljivi pretvarač, što se u praksi radi, znači uz istosmjerni stroj kupi se poseban pretvarač koji se spaja na izvor energije i to je tipično gradska mreža, ili ako imate električni recimo automobil ili nekako mobilno sredstvo, može biti i baterija, nije sad važno, bitno da je izvor električne energije. Vi sa nekakvim naponskim signalom upravljate naponom armature onako kako vam odgovara. Što znači da možete postići bilo koju vrijednost napona armature od nule do nekog maksimalnog iznosa.
Tu imate nezavisnu uzbudu koja može biti implementirana i pomoću permanentnih magneta, to je isto opcija. I ovdje imate tu armaturu, dakle otpor, induktivitet armature, RL krug i jedan naponski izvor koji predstavlja induciranu elektromotornu silu ili protuelektromotornu silu vezanu za onaj BLE koji smo spominjali kao jedan od osnovnih principa. I to vam je zapravo schema, ovo tu je schema istosmjernog stroja, ovdje u nastavku još se dodaje veza sa mehaničkim dijelom stroja, znači preko takozvane konstante stroja K. Kad je uzbudni tok konstantan, onda množenjem konstante stroja sa tim fijom se dobiva konstanta stroja u ovom režimu, dakle kad imate nezavisnu uzbudu i konstantnu uzbudu i jednadžbe stroja postaju prilično jednostavne u odnosu naravno na ono što ste vidjeli na prethodnim slajdovima, dakle imate da je napon armature jednak protuelektromotornoj sili plus padu napona na otporu armature i plus padu napona na zavojnici na armaturi. Jel? A protuelektromotorna sila, ona ovisi o brzini vrtnje, dakle inducirana protuelektromotorna sila je jednaka k puta omega. Dakle, čista proporcionalnost je u pitanju kod istosmjernog stroja. Što se motor brže vrti, to je veći inducirani napon na rotoru i konstanta proporcionalnosti je k. Ista ta konstanta je u odnosu između zakretnog momenta stroja i struje armature. Dakle, što veću struju armature pustite kroz rotor, to će biti veći zakretni moment i proporcionalnost je upravo preko konstante stroja K. Ovo tu su vam, znači, ovi otpori koje smo sumirali, koji uključuju i otpor induktivitet onog pretvarača koji smo na prethodnoj slici vidjeli. Ove tu jednadžbe sad možete prebaciti u Laplaceovo područje. Kad se to napravi, dobiju se ovakve prijenosne funkcije i kad to blokovski prikažete, što je puno praktičnije, to izgleda ovako. I jedan dio ove blokovske scheme ćemo mi imati u vježbi broj 5, odnosno 6, kad ćemo raditi brushless DC stroj, ali ekvivalentna schema je zapravo ista kao i od klasičnog istosmjernog stroja. Znači tu imate promjenu brzine vrtnje, ovo je moment inercije rotora, ali može uključivati ako imate krutu vezu i radni mehanizam. I ovdje je zakretni moment motora, promjena momenta tereta ili momenta opterećenja. Ove konstante, dakle proporcionalnosti, konstante stroja K, gdje inducirani napon ili promjena induciranog napona je proporcionalna promjeni brzine vrtnje, a promjena zakretnog momenta je proporcionalna promjeni armaturne struje. A ovdje ovaj blok prijenosne funkcije prvog reda, znači na ulazu toga je razlika između primijenjenog napona armature koji dovodite iz upravljivog pretvarača i inducirane protuelektromotorne sile. I na ovaj način imate jednu prilično jednostavnu schemu koja jako dobro opisuje rad istosmjernog stroja kad je on realiziran, znači s nezavisnom i konstantnom uzbudom i reguliranim naponom armature. Same prijenosne funkcije ću vam još pokazati kako izgledaju. Prijenosna funkcija brzine vrtnje u odnosu na promjenu napona armature, a isto tako možete ju izračunati u odnosu na promjenu momenta opterećenja. Što je u regulacijskom sustavu, ako bi išli regulirati brzinu vrtnje, to je zapravo poremećajna veličina u sustavu, ona poremećajna veličina koju smo definirali na prvom predavanju, ako se sjećate. Dakle, to bi bile te prijenosne funkcije, dakle delta omega od s u odnosu na ua, delta ua od s je ovako nešto, imate koeficijent pojačanja i dole 1 plus nešto puta s plus nešto puta s na kvadrat. Dakle, prijenosna funkcija je drugog reda. Isto tako je u odnosu na moment tereta, drugi red je u nazivniku, to je identičan nazivnik, brojnik se nešto razlikuje. Dakle, zaključak je da neovisno o tome kakav sustav imate, znači na početku smo imali prošli tjedan električni sustav RLC krug, dobili smo da je sustav drugog reda.
Pa smo danas imali primjer mehaničkog sustava s translacijskim gibanjem, bio je drugog reda, onda s rotacijskim smo napravili, ispao je primjer četvrtog reda, sad opet drugog reda. Dakle, što god smo mi modelirali, o kojem god sustavu se radilo, na kraju smo došli do toga da imamo neku prijenosnu funkciju. I dalje, znači, kad smo to dobili, ćemo vidjeti što možemo dalje s tim prijenosnim funkcijama. Idući tjedan ćemo proći nekakve standardne prijenosne funkcije prvog i drugog reda i naučit ćete u idućim tjednima prepoznavati te prijenosne funkcije, izračunavati im parametre, odzive tih sustava, znači opisanih prijenosnim funkcijama na nekakve skokovite pobude i moći ćete kad poznajete prijenosnu funkciju bilo kojeg sustava procijeniti kako će se on ponašati. I to je ono što nam je zapravo poanta ovih prvih nekoliko predavanja, a kasnije ćemo dodatno te prijenosne funkcije onda koristiti za analizu i sintezu regulacijskih sustava. Evo, toliko za sada i za ovaj tjedan vezano za predavanja. Srdačan pozdrav do idućeg druženja.